Zvezda Odisej. Ljudi i planete Zemlje su otkrićem najsuvremenije metode navigacije zapanjujuće duboko prodrli u svemir. Posljedica toga je osnivanje velikog broja planetarnih nacija. Prodirući u svemir, Zemljani susreću različite žitelje drugih planeta, na primjer Savas i Segurps. Sudjelujući stoljećima u različitim ratovima i mirenjima, nacije svih planeta se konačno ujedinjuju i potpisuju ugovore o interplanetarnom savezu. Napokon je ostvaren miran suživot svih u svemiru. Kozmička akademija, najelitnija obrazovna ustanova u svemiru, koja raspolaže najsuvremenijom opremom za naučna istraživanja u svemiru, osnovana je od strane Interplanetarne federacije prije 120 godina sa ciljem osposobljavanja briljantnih vođa budućnosti. Svim polaznicima ove institucije obećano je u budućnosti elitno mjesto u svakom društvu iz kojeg su došli. Ovdje su se skupili polaznici sa Tere, Save, Segurna i ostalih perifernih planeta. Kapsuli s potpunom zvučnom izolacijom, sve što čovjek čuje je zvuk i rješenja koja se ubacuju. Usamljena bitka s vlastitim mozgom traje već satima. Kvalifikacije za prijemni ispit održavaju se svake treće godine. Na prvom roku prođe oko 1%, na drugom roku prođe oko 3-4%. Samo 700 može pristupiti završnom ispitu. Ja sam jedan od njih. Evo, još malo. Ako rješim ovaj najteži dio, uspio sam. Provjerite vaš broj, provjerite vaš broj. U redu, pođite do vrata B26. Hvala Bogu. Provjerite ispitnu karticu. Provjerite ispitnu karticu. A gdje je to? A tu je stroj. Uzmite ispitnu karticu i pođite do ormarića 46. Koji je sljedeći test? Obucite svemirsko odijelo i kacigu. Pitam se što sad slijedi.
Idemo prema zadnjem i najtežem zadatku testiranja. 702 ostaju na završnom ispitu. 100 ih je na ovoj letjelici. Ovo testiranje ćete raditi u grupama po 10 ljudi. Na sumce ću prozivati desetoricu za svaki dio testa. Nadam se da ćete se potruditi. Završni test. Pitam se, što sve uključuje? Ma bilo što mu drago, čvrsto sam odlučio položiti i upisati se na akademiju. Imaj povjerenja u sebe, Tada. Uspjećeš, pametan si, imaš čvrst karakter. Što više, imaš urođenu, snažnu, intuitivnu moć. Prva točka testiranja. Znam da želiš postati pilot svemirskog broda, ali kad si izrazio želju da se želiš upisati na akademiju, bio sam šokiran. Druga točka testiranja. Nije lako biti primljen na akademiju. Ti upravo činiš prvi korak prema svom cilju. Dobro je imati tako veliki san. Starješina. Kandidat broj BY73025. Ja? Jesu li svi na broju? Donesite vaše ispitne kartice. Dobro, vi ste u trećoj grupi. Ovo je za vas. Pogledajte. Znaćete što treba raditi kad stignete. Biti dovoljna. Gdje je brava? Ovo bi moglo biti to. Ulazite! Ne gore! Na kraju su praktične vještine, baš nemam sreće. Tako je mračno. Ovo je stari svemirski brod, je li napušten? Jesmo li svi? Zatvara vrata. Hajde, zatvori. Što ćemo raditi na ovakvom mjestu? Ovo je sigurnosna svjetiljka. Pa, mogli bismo skinuti kacige. E, ovdje imamo jednoga člana više. Što? Jedna osoba došao. Je više. Da, upao se. Da, tako je. Pa trebalo nas je biti 10. Ne mogu. Ja sam siguran da nas je bilo 10. Stanite, nas je 11. A šta je sad ovo? Zašto? Zašto nas ima 11? Bio sam uvjeren da nas je bilo 10 kad smo napustili brod. Što se događa? Kada smo dobili 11. člana? Zar nije netko prekontrolirao broj na samom početku? Radili se o kompjuterskoj grešci? Nikako. Ovo je naš završni test. O čemu se radi? Tko je uljez? Ti! Ja sam kandidat. A ti? I ja. Ja također.
Jesi li ti 11. osoba? Što? Ne, nikako. Smirite se, momci. Zašto svi ne bi pokazali svoja lica? Zvuči pametno, izolirani smo, nećemo puno postići vikanjem. Upravo je. Skinite. Jesi li i ti kandidat? Da. To je djevojka. Znači ti si uljez. Bilo je mnogo žena na testiranju. Ako tamo prođu i djevojke, onda mogu i da... Molim! Kako se usuđeš nazvati me djevojkom? Ovoj paljaš, dok! Da se nisi usudio opet me zvati djevojkom, nećeš se izvući drugi put. Ja mrzim djevojke. To boli, glupane. Gdje je kabina? Kabina je ovdje. Čekajte me. Prekidač. Tamo je. Gdje? A, tu je. Uključi glavni kompjutor. Odmah. Dobro je. Uključit ću unutijagram. Zašto se ne pozabaviš instalacijama? U redu. Može čitak moći popraviti. Provjerit ću sva nastala oštećenja. Dobro. Što je sad ovo? Izgleda da je ugrađen eksploziv. Pretražit ćemo sve. Eksplozija je izbila na dva mjesta gornje palube. Izgleda da sam otkrio nekakav kratki spoj na gravitacionom kontrolnom sistemu. Može li se onesposobiti i priključiti struja? Može. Tako? Gravitaciona kontrola je ponovno uspostavljena. Samo polako. O, oprosti. Mir, što se to događa? Glupane, prevelika voltaža. Da! Kako si me to nazvao? Nazvao sam te glupanom zato što si glup. Ostalo nam je još 20 sekundi do sljedeće eksplozije. 20 sekundi? Daj, učini nešto i prekini strujni... Još uvijek tražim to mjesto. Odakle ova žica? Da ova? Ostalo još 10 sekundi. 9, 8, 7, 6... Jesi li pronašao? To je strujni krug, gdje? Presjeci ga! Izgleda... Da smo se izvukli. Pusto. Oh?
kandidati treće grupe, daću vam projekt koji će biti vaš završni ispit. Vas 10 ostaćete 53 dana kao posada na ovom brodu. 53 dana? Zašto tako dugo? Ukoliko se dogodi nešto što nećete moći riješiti, možete pritisnuti dugme za opasnost smješteno u crvenoj kutiji. Odmah će vam stići pomoć. To je sve što vam je dozvoljeno. Sigo ovo dugme! Ako svaki član uspješno izvrši svoje zadatke, svi četiri na akademiju, ne zadovoljili samo jedan, padate svi. Nadam se da ćete uspjeti sretno. Ako samo jedan padne, to znači da i svi ostali padaju također. Što ako nas je više od 10? Stisnimo dugme odmah. Zašto nas je 11? Šta ćemo sada uraditi, ha? Zašto ne pritisnemo to dugme odmah? I onako ćemo svi pasti. To je najbrži način da se riješimo naših muka. Prije nego raspravimo tko je 11, mi moramo još mnogo toga učiniti. Tako je, momci. Naš je cilj dobro se potruditi i položiti ispit. Kao što smo u ostalom već rekli, prilično smo izolirani. Čak ni 11 osoba nema namjeru umrijeti. Zašto se svi lijepo ne predstavimo? Predstavimo! Da, ime i broj. Kako možemo provjeriti te naše brojeve? Ja bih mogao dirnuti kartice. Ti si nekakav prorok? Ne, ali mislim da mogu odrediti govori istinu ili ju ne govori. Tvoje šesto čulo je vrlo dobro radilo već od petka. Problem riješen! Ako se budeš rukovao s nama, značeš tko je 11. Daj da se rukujem. Ja sam kralj Maja Bacijska sa zvijezde Aristoskale. Moj broj je Akve 00820. Aristoskale, moja susjedna zvijezda. A ti si? Iz Sava galaksije. Zovem se Dorika Soldam IV. Ti si sigurno kralj Maja. Čuo sam da si nedavno došao na prijestolje. I ti želiš na akademiju? Ne, samo sam htio ispitati svoje mogućnosti. Čak i ako budem primljen, moram natrag ući. A, kralj i aristokrat četvrte generacije. A ja sam proletarijat. Ponizni Amazon Karnais sa Sušue iz galaksije Tera. Ne trebaš se ponižavati. Te šute. Prekinite, nemamo vremena za prepucavanja. Ja sam Čako Kaka sa Kvesa iz Tere. Ja sam iz Tere. Dorf Tame. Zove me Crven nos. To je mi smisa, kaj Sava. O, moja ruka već od tvoje. Što to radiš? I ti si iz Save. Da nisi iz neke dobre obitelji Saza, ljudi sa Save dobro izgledaju. Baš me briga za Savu. Moja zvijezda se zove Vene. Mi ne pripadamo niti jedne galaksiji. Kako se zoveš? Frol. Frol Berry Harry Frol. Užasno ime. Mora da dolazi iz periferije svemira. Izgleda da nije naučio međugalaksijski standardni govor. Začepite! Ovo nije audicija za glumce. Koga još boli, govoriš li književno ili ne? Govorite o Savi i Teri. Nikad čuo za te nazive. Prijeđe na sljedećeg. I ja sam s periferne zvijezde Vitknu. Prvi sam s moje zvijezde koja kandidira za upis na akademiju. Ja sam Vidmeneil Knume. Zovite me Knu. Jesi li već otkrio uljeza? Još ne. Za sad svi odgovaraju propisima. Ja sam Ganigas Gagdos iz Sava galaksije. Nadimak mi je Ganga. Broj 542291. Sljedeći. Ja sam sa Saze iz Sava galaksije Eintvej. Netočno. Glavonja, ti si taj. 11. Samo sam provjeravao njegovu moć pogađanja. Možeš me pitati ponovno. Ja sam Glenn Grof iz Ashvillea, iz galaksije Seguru. Pa tko je slijepi putnik? Nema ga. Nema ga? Pa to je smiješno. Da, čini se da nitko nije lagao. Ali zašto? Kako se ti zoveš? Tada! Tada to slane! Moje broj B73025, sa Siberijesa, iz Tere. Tko će provjeriti jesi li ti pravi? Da ti nisi možda 11. Ni govora.
Ja nisam taj, ali mi čulo govori da smo svi legitimni kandidati. Pogriješili smo što smo se svi oslonili na tvoju intuiciju. Sada smo opet tamo gdje smo i bili. Da, da, jesu, baš teta. Tišina. Trebali smo najprije istražiti ovaj brod. Formirajte grupe po dvojica. Obavijestite me ukoliko primijetite da se netko čudno ponaša. O čemu je Štos? Ponaša se kao da je on kapetan. Za kralja i nije previše glup, a mogao bi nam baš i on biti kapetan. Ma šta se to dogodilo sa mojim moćima? Razvedri se, mamlaze. Test je upravo započeo. Kabine posade. Zaista je ogroman prostor. Au. Što je? Ništa. Idemo. Ovo je predvorje. O! Pa tamo je bar. Dobra cuga. Brod je sigurno već dugo napušten. Da trgnemo jednu? Ne. Hej, čekaj. Sam ovo već vidio. Možda jesi, ovo je poznata statua. Zove se statua boga zaštitnika svemira. Izradio je davno kipar Romo iz Tere. Mnogi svemirski brodovi imaju kopiju ovog kipa. Ovaj brod je pripadao Teri. Kip nema strijele na luku. Upravo je to dugogodišnji uzrok nesuglasica. Neki kažu mir je na njegovom luku, drugi kažu ljubav, a treći mladost ili hrabrost. Ja kažem da je to moć. Mogla bi biti sudbina. Tu nešto piše ispod. Neka slova? Što li znači? Prilično su izlizana, ne mogu se pročitati. Sretno putovanje Esperanci. Vjerojatno je to naziv broda. Esperanca. Esperanca. Kao da taj naziv budi nešto u mom mozgu. A siguran sam da ga čujem prvi put. Gle, ovdje je dizalo. Što ti pada na pamet? Vi ste tako obično građani u Tera galaksiji. Pa što? Približno smo iste visine. A zašto su tvoja ramena šira od mojih? Tvoja su uska koliko vidim. Tvoja je ruka duža. Tvoja je prekratka, znaš? Vidiš, i noga ti je duža. Ma idemo. Hej, stani! Pričekaj me! Kako da pokrenemo ovu spravu? Vidiš li negdje prekidač? Ovdje bi negdje trebala biti plava linija. Evo je! Idemo gore ili dolje? Dolje. A što to ide? Strojarnica. A čini mi se do kabine gore. Ja to osjećam. Kako je mračno.
Ništa ne vidim. Stvarno je crno. Gdje je prekidač za svjetlo? Pogledaj desno. Užas. Grozno. Što? Što je sve ovo? Grozno. Ovo su povijuše. Povijuše? Ono provode struju, izgleda su neke koje su služile kao električne žice prerasle i podivljale. Oh, joj, nije mi baš ugodno ovdje, nije? Potječu od mineralnih biljaka koje su najprije otkrivene u galaksiji Segaru. Frol, ništa nemoj brinuti, pa neće te pojesti. Tko kaže da se brinem da će me pojesti? Samo to nikad nisam vidio. Ogromno skladište, zar ne? Skladište za sve bratske potrebe. Ima skoro svega. A što je ono tamo? Hrpa smeća. O? Teško je. Što je to? Trebaš pomoć? Mogu i sam. Jau! Što si to učinio? Tvoja koža je ipak grublja od moje. Oprosti. Bože, zašto si ti tako čudan? Tamo su tri kutije. Tada ih je pronašao. Ti? Puške s mehanizmom za podešavanje jakosti može ubiti čovjeka. Što ćemo s tim? Pa vjerojatno dobro doći. Naravno da će nam dobro doći, Ganga. Razmisli, nalazimo se u ogromnoj opasnosti. Sve dok ne saznamo tko je 11. moramo se zaštititi. Ne slažem se. Oružje bi tek moglo izazvati pravu opasnost. Još uvijek sumičimo jedan drugoga. Hoćemo li se međusobno poubijati? Glasujmo. Oni koji se slažu s upotrebom oružja. 1, 2, 3... Vi se ne slažete s nama? Oni koji se ne slažu? Šest, pet. Spremite oružje u ormarić u kabinu. Iznenadio se me u vezi oružja. Ti si mi neki živac. Znaš li ti rukovati oružjem? Jasno da znam, i to prilično dobro. Bang, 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 bang. Troll, je li... Što ti je, buljiš u mene? Ne znam, ne znam što se dogodilo s mojim moćima. Ti si čudan. Moram podići ovo. Važi. Hoćemo li? Ja ću. Ti se ne petljaj u ovo! Pa ulovit ću! Ti i ja smo naravno u redu. Toto Čako i Crvenos nisu sumnjivi. Netko glup poput Frola ne može biti 11. Znači, ne preostaje nitko drugi osim Tada. Intuitivna moć iz Tere? Da. On je pronašao oružje. I zašto tako dobro poznaje cijeli brod? Bolje da se čuvamo tegove moći. Baš je bio naran dan. Koliko događaja u danu? Preostaju nam još 52. Ja stvarno moram položiti ovaj ispit. Ja? Volio bih se baviti istraživanjima svemira. Ma nemoj. Amazon, odakle ti taj veliki ožiljak? Moja zvijezda je čuvena po lovu. Još kao dječak išao sam u lov na životinje.
Jako me zanimaju svemirska istraživanja, pa sam odlučio okušati se i na tom polju. Tako. Ja se želim samo upisati. Baš kao i kraj, ha? Samo hoćeš li uspjeti? Da me nisi više uspoređivao s tim Seronjom. Oprosti. Lijepo. To se zove gitara na tera jeziku. Da, to je tradicionalni instrument koji se već jako, jako dugo koristi. Ti. Jesi li već dugo muško? Što to znači? Nije važno. Kako to da je napušten? Kladim se da se motor pokvario. Što je bilo s putnicima? Sam da su bili spašeni. Svi su poumirali. Moguće je. Možda su... Možda su svi umrli. Sasvim moguće. Tako je. 11. bi mogao biti duh mrtvog putnika. Mrtvog putnika? Ovo je naš 4. dan. Mislim da je ovaj brod korišten za vrlo duga putovanja ili za masovna useljavanja. Gornji dio napravljen je tako da primi oko 600 obitelji. A u skladište je moglo stati hrane za 2 do 3 godine. Toto i ostali pronašli su i knjižnicu i umjetne vrtove povrća. Zbog kompjutorskog kvara ne možemo baš sve otkriti, ali na osnovu podataka s radara možete ključiti da Esperanca kruži oko neta kao satelit. Promjer crne zvijezde iznosi 4000 km. Ovaj brod treba točno 53 dana da obiđe crnu zvijezdu. To je znači bio razlog. Toliko traje ispit. Sve što trebamo učiniti je upravljati brodom dok sigurno ne učini jedan krug. Da. Sigurno. Prilično je velik broj kompjutora izvan pogona. Svuda ima kratkih spojeva. Morao bih izvaditi sve ove žice i nanovo ih spojiti. Ja ću se pobrinuti za ovaj dio, a ti pogledaj drugi dio. U redu. Mogu li vam pomoći? Hvala. Ovo je knjiga uputa. I ovdje ima mnogo kratkih spojeva. Tada prekini struju za krug E. U redu. Još uvijek je ostalo mnogo eksploziva. Ima ih najmanje 50 u stambenoj četvrti. Hoće li eksplodirati ako ih budemo dirali? Tada upali prekidač kruga E, tada krug E uključi ga. Ganga! Što je? Ganga! Zašto se ne mičeš? To nisi te nosila, brzo! Što se događa? Što se radio? Samo stojiš. Napravio si strašnu grešku. Nosila su tamo. Tada. Nosite Ganga odavde. Ganga. Odnesite Ganga u operacionu salu. Brzo, Frol. Upali sva svjetla u operacionoj sali. Lijevo. Dobro. Stanite. Tko će ga operirati? Ima li netko tko bi mogao izvesti operaciju? Ja ću. Jesi li ti to i kada do sada radio? Moj mentor bio je liječnik, asistirao sam mu, mislim da ću moći operirati. To je suludo! Postoji li bilo kakav dokaz da nećeš ubiti Ganga? Ako izgubimo jednog, svi ćemo pasti na ispitu. Pusti ga, neka on operira. Ako Ganga umre, potvrdit će da je bio 11. član. Pokušaj. Može li mi neko asistirati? Ja ću, imam malo medicinskog iskustva. Ja ću pomoći, budući da ne znam mnogo, davat ćeš mi savjet. Ostali, molim vas, pođite u drugu sobu. Evo, ima 2 komadića žice u tijelu. Ja to moram izvaditi. EKG mu je u redu. Ne znamo koja mu je krvna grupa. Ja to moram učiniti. Daj mi skalpel.
zeleno, crvena krv. Jesi li ti dobro? Nikad nisam vidio nešto ovako. Upravo si rekao da imaš iskustva. Ja sam to vidio na videu u školi. Ne brini. Znači ću se već. Molim te. Vjeruj mi. Prilično je duboko, nemoj ozlijediti neko od vitalnih unutrašnjih organa. Biću pažljiv. Hvala ti. Zeleno-crveni mišići, zeleni limfni čvor. Rana je duboka, ali on ima snažne. Evo ga, Frol, dodaj mi pincetu. Za žicu je priuzana tanka nit, pazi. U redu. Spasili smo ga. Da, stvarno je žilav momak. Sad ćemo te ispitati. Zbog čega? Tada se namuče da spasi Ganga. Imam osjećaj da si ti već bio na ovome brodu. Nikad nisam bio na ovako ludom brodu. Pa kako si onda točno znao gdje je pilotska kabina? Odmah si pronašao i stambeni dio, a i strojarnicu. Čak i gdje su nosila, otkud tako mnogo znaš? Ili ćeš možda reći da se sve to zasniva na tvojoj intuiciji? Možeš li odgovoriti na ta pitanja? Ako nemaš rješenja, mi ćemo glasati ovdje s ovoga. Ako ti većina ne bude vjerovala, zaključat ćemo te u neku prostoriju. To nije fair, nije u redu, Trutno. Mi želimo položiti ispit. Tako je, nitko ne želi pasti zbog 11. člana u našoj posadi. Neću umreti ovdje. Točno je da imamo jednog viška. Dakle, tko je za to da zatvorimo Tadu? Petorica, odlučeno. 5-4. Tada, zatvorit ćemo te. Pričekajte. Ganga! Nije samo Tada kriv za ovu nezgodu. Ja sam zaboravio skinuti sigurnosnu bravu s moje strane. Da sam to učinio, ne bi se zlijedio, čak i da je struja počela teći. Tako sam ja djelomično sukrivac, razumijete me? Ovo nema nigdje. Pa tek smo ga malo prije zakrpali. Hvala ti, Ganga. Da li i ti sumnjaš u mene? Ja samo mislim da 11. ne bi bio ovako nespretan. Upravo je. Ovaj tip je tiko proklet. Što ćemo s njim? Najbolje pregledam Gangovu ranu. Donesi rol. Evo. Tada, jesi li me ti operirao? Jesam. Bio sam jako uplašen. Nisam ti znao čak ni krvnu grupu. Jesi li primijetio da mi je unutrašnja zelena? Jesam. Moja zvijezda je prilično udaljena od središta galaksije Sava. Svima nam je kratak životni vijek. Na zvijezdi postoji endemična bolest i skoro svaki njen stanovnik umire prije 30. godine. Ja sam bionički kiborg koji se sastoji od toledološke zelene klorele. Kiborg? To je još uvijek u fazi istraživanja. Počeo sam se liječiti injekcijama kad mi je bilo 9 godina. Međutim, vrlo skupo, tako da se tom tretmanu može podvrgnuti samo ograničen broj ljudi. Što je bilo? Da, ništa, tvoja rana je već zarasla. Što je to? Osjećam se izrazito ugrožen. Broj mora biti ograničen. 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 Zbog toga se želim na Kozmo Akademiju. Čim budem primljen, želim izučavati svemirsku medicinu i nauku o životu. Kad bismo mogli savladati tu endemičnu bolest, moj narod bi duže živio, više radio i bio sretniji. Kakav je moj osjećaj? Zašto sam došao na ovakvo mjesto? Nešto u ovom svemirskom brodu pokreće moje unutrašnje čulo. Tada, uključi strujni krug D. Tada, uključi strujni krug D. Čiji je to glas bio? Telepatija. Jedino mi to sada pada na pamet. A što nije u redu s mojim čulom? Zašto sam čuo taj glas? Naravno, među ovom desetoricom mora postojati osoba čija telepatija nadilazi moju. Kralj, četvrti ili Amazon, ili Knu, ili Glavonja, Toto. Tko je to? Tko bi to mogao biti? Crvenos, Ganga,
Sada? Što ti je? Što radiš ovdje sam? Ništa. Popijmo ovo zajedno. Vino je odlično. Evo i tebi to. Sjedni. Dana. Nadam se da će brzo proći. Tek je prošao jedan tjedan. Na mojoj zvijezdi sada proljeće. A na tvojoj? A na Sibeliusu je uglavnom ljeto. Imaš li roditelje? Moji roditelji su mrtvi. Stvarno mi je žao. Zapravo se i ne sjećam svojih roditelja. Otkako sam bio dječak, o meni je brinuo starješina sela. Kakav je bio taj starješina? Moje selo je malo i siromašno. Taj starješina je svećenik, sudac, liječnik, učitelj. Naučio me svemu što znam, uključujući da osjećam stvari oko sebe. Kad sam napuštao selo, rekao sam starješini da namjeravam postati svemirski pilot. Ako položim ove ispit i upišem se na akademiju, prijavit ću se za program obuke pilota. Pilot svemirskog broda? Izgleda dobro. Izgleda da ne radi. Što nije u redu? Orbita broda, mislim da se sve više udaljava od crne zvijezde. Što? To je sve zbog onih eksplozija kad smo se ukrcali, ta se orbita promijenila. Sranje! Kad ćemo već jednom moći kontrolirati situaciju? Prošlo je već skoro 4 tjedna. Ti si jako neodgovoran. Već smo obnovili strujni krug kompjutera. Pa, možda sam tu nešto krivo spojio. Ponovo ću to provjeriti. Nemoj previše raditi, Ganga. Ha, dobro sam, oporavio sam se, nisam poput običnih ljudi. Zašto je ovdje tako jako vruće? Ovaj brod je izgubljen slučaj. Ekran stalno zeza, a ni ventilacija ne radi. Lao! Ekran je proradio. Hura, uspjeli smo! Što je to? Plavo sunce. Ranije je bilo skrive crne zvijezde. Kod nas je loš znak dvije zvijezde jedna uz drugu. To je samo glupo praznovjerje. Toj zvijezdi nema godišnjeg doba. Ima, naravno! Položaj zvijezda određuje godišnja doba i život uopće. Moja zvijezda Bitknu obiđe sunce u ciklusu od 48 godina. Mi se rađamo i umiremo u proljeće. Doživimo samo jedno ljeto. Život i smrt, to je naša sudbina. A, ovdje je užasno vruće. Vruće mi je, vruće. Idem se tuširati. Pritisak vode je slab. Stvarno, kako da preživim ovu žegu? Pa to je nepodnošljivo. Da. Budemo li se i dalje približavali suncu, što će tek onda biti? Tko zna? A! Što se dogodilo? Pro! O moj Bože! Ko kaže da je slab pritisak? Mislio sam da ću se utopiti. Ovaj tuš je nepredvidljiv. Amazon, pregled recept kad budeš imao vremena. Što? Jo! Bro! Tada! Proli, žensko, jesi li ti siguran u to? Potpuno! Vidio sam je pod tušem! Te crte lica, mislio sam da su nekako prenježne. Što će se sada? Tada! A što ću ja? Imaš li ti neki prijedlog, King? Ako se ustanovilo da je Frog djevojka, moramo se prema njoj tako i ponašati i izmijeniti plan. Bok! Da. Da li je klopa gotova? Što vas muči, dečki? Što vam je svima? Jesi li ti žena? Što? Amazon kaže da te je vidio. Zrivala. Proklet bio! Što si to učinila? Gdje su vam očeni? Žene imaju grudi, zar ne?
Kad već govorimo o opsegu prsiju, tada mi je veće od moga. Koji je dio mene žena? Znači da si muško. Prije ispita si išla na utvrđivanje spola, zar ne? Što su upisali, muško ili žensko? Što? Baš me briga što su upisali. Frol, završni ispit nije igra. Ako si žena, onda to je reci. Ili si ti 11. Zavreži! Ma, što to radiš? Spusti me, proklet bio, spusti me! Menir ne bi trebao ovo raditi. Što? Što je to menir? Ti si menir. To na mom jeziku znači anđeo. Ti nisi ni muško, ni žensko. Što? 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 Ona nije ni muško, ni žensko. Dvospolac. Dvospolac? Ti si savršen oblik dvospolca koji još nije izrastao ni muškarce, ni ženu, ili tako? Da, ako form ovaj ispit, trebao bih dobiti dozvolu da pak. Ti si dakle došla na ispit na akademiju da bi postala muškarac? Da, tako je. Knu, jesi li to znao od samog početka? Da, jer ja sam dvospolac. Dakle, tvoja zvijezda je... Da, mi odrastamo, a da se ne razvijemo ni u dječaka, ni u djevojčicu. U određenoj dobi lučenje hormona odlučuje o spolu. Na mojoj zvijezdi samo najstariji mogu postati muškarci. Postoji čvrsto određen omjer između žena i muškaraca. Ja sam posljednje dijete u našoj obitelji i za 2 godine će mi vjerojatno tjelesna temperatura porasti za 4 stupnja. Onda će mi početi davati injekcije ženskih hormona. Ako budem primljen na kozmičku akademiju, to će biti takav uspjeh da će mi umjesto toga davati muške hormone. Zar je to tako bitno? Na mojoj se zvijezdi dobro brinu o ženama. Kod nas muškarci imaju više žena. Poligamija? U našem sistemu muškarci vladaju, a žene rade. Svaki muškarac ima prosječno 5 do 6 žena. Osim prvorođenih, svi drugi su postanu žene. Moji me roditelji namjeravaju udati za vlasnika susjednog imanja čim postanem žena. Taj tikvan već ima 8 žena, a i stariji je od mene 18 godina. Istina da su žene lijepe za oko, ali sve se svodi samo na to. Prisustvovala sam mnogim vjenčanjima starijih sestara. Najviše mi se u sjećanje usjeklo vjenčanje moga brata. Bio je tako zgodan. Jako sam bila dirnuta. Ako se samo jednom rađamo, onda ja želim biti muško pa da se i meni tako dive. Baš je vruće. Kad smo već pomislili da će naš brod napokon krenuti prema plavom suncu. Imamo podatke o nivou energije. Još uvijek ne radi regulator energetskog rezervoara. Nemoguće je sačuvati energiju sunca, stoga se 58% vrućine unutar broda. Sigurno su to eksplozije iz sektora D. One su Esperanzu izbacile iz njene prave putanje. Ako krenemo prema suncu... Da, temperatura će stalno rasti. To je užasno! Nadam se da nam 11. član ne prouzrokuje skretanje s orbite. Ne znam. Ne mogu jasno odrediti što spada u naš ispit, a što ne. Daj da ti pomognem. Pusti me na miru! Ne podcijenjuj me jer sam slabašni menir. Kad postane muškarac, izgledat ću puno snažniji od tebe. Ako postane žena, izgledat ćeš braški dobro. Ali čini mi se da ću biti malo pregrub za djevojku poput tebe. To si u pravu. Samo ovdje. To mora da je zbog visoke temperature. Svuda rastu kao lude. Biće nam kao u džungli. Ovi još rastu.
temperatura raste. Pobijuše rastu još više. Kada? Kada? Kamo ćeš? Vijuše koje provode struju, tropska biljka, sasigurna, umjetno raznožavana, može poslužiti i kao vodič. Vanjska površina dobro upija toplinu koja pospješuje rast biljke, ali ako okolna temperatura prerasta određenu granicu, na površini će se stvoriti bijeli kristalni sloj. Kad se stvori kristalni sloj, onda se vrlo često virus delova crvena groznica. Delova crvena groznica? Međutim, moguće je poduzeti preventivne mjere davanjem cjepiva. Ali zalihe su vrlo male, nema više miševa, nema miševa. Nema više miševa, nema više miševa. Nema više miševa. Ima najmanje 500 djece na brodu, ali iz naših miševa možemo dobiti cjepivo samo za 200 ljudi. Možemo spasiti samo djecu ispod 4 godine. Ako nas u roku tjedan dana ne pronađe neki spasilački brod, ostali će poumirati. Delova crvena groznica prenosi se putem zraka. Doktore, gdje nas vijestimo ove leševe? Pa nemamo 2000 vakumiranih vreća za leševe. Zaključaj se oružje, požuri. Da, kapitane. Doktore, dajte mi cjepivo. Bio sam ovdje. Tada, što? Bio sam ovdje, bio sam baš na ovom brodu. Tada, ma daj, tada, tada, tada. Tada, tada. Majko. Uzmi ovo. Dobar si ti, dečko. Tako. Zlato. Mama. Sve sam zaboravio. Izgubio sam pamćenje kad mi je bilo 4 godine. Vi ste sigurno kapetan ovog broda. Molim vas, pobrinite se za mog sina, molim vas. Starješino. Mama, mama. Majko. Majko, nema više miševa. Ima nas 11. Ako je sve istina što je tada pričao, mi se suočavamo sa strašnom krizom. 90% putnika i posada je umrlo. To je bila katastrofa. Zar momci Store nisu nikad čuli za to? Pa to je nemoguće. Bilo nam je svega 4 godine. Esperanza je bio brod grobnica. Nosim rezultat pokusa koji sam vršio na povijušama. Neće baš zvučati ugodno. Zatvorio sam povijušu u vrećicu i grijao je. Na 40 stupnjeva su se pojavili kristali i virus delove crvene groznice. Je li? Iz podataka o količini energije, temperatura u unutrašnjosti broda će dostići 40 stupnjeva za 8 do 9 dana. Što? Hoćemo li umrijeti? Ha, ovo postaje ozbiljno. Ne, ja ne želim umrijeti. Crvenim pjegama po tijelu. Ima li lijeka? Moguće je sjediti cjepivo iz miševa koji su uginuli od te bolesti. Ovdje nema miševa, što da radimo? Da pritisnemo dugme. Ne misliš ozbiljno, znači svi ćemo popadati na ispitu, a već smo dogurali. Da, ali... Kretenu, zar misliš da je ovo polažem iz Zezancije kao kralj? Kocku svoju čast. Ovo je odlučujući trenutak u mom životu. Postat ću muško ili žensko. Imamo još malo vremena da razmislimo. Slažem se, prerano je za paniku i pritiskanje dugmeta. Dragi moj starješino, što ćemo učiniti? Kad si me bodrio da se upišem na akademiju, jesi li predvidio da ću se nalaziti na ovom brodu?
Trebamo li ovo popraviti? Radijatori koji bi trebali kontrolirati upijanje sunčeve energije potpuno su u kvaru. Potrajaće dok se to popravi. Ovo je stvarno komplicirano. Izgleda da je ovdje već bilo popravaka. Ovi momci prije nas mora da su bili ludi. Možda se temperatura tako brzo promijenila da se cijeli sistem pokvario. Možda su iznenada ugledali plavo sunce. Ko je to danas kuhao? Ostavio si viljušku u mojoj juhi. Oprosti, baš sam bio nemara. Želiš li izbušiti rupu u mom želucu? Smiri se, nitko ne može jasno misliti po ovoj vrućini. Kada ćemo završiti popravak rezervoara? Ne znam. Ostalo je samo 5 dana dok nas virusi ne napadnu. Radimo koliko možemo. Ne možete li smisliti neki bolji način? Ko je to? Prestani! Možeš biti kralj u svojoj zemlji, ali ovdje si samo galamdžija od kojeg nema nikakve koristi. Ako ne znaš pomoći, prestani sa zanovijetanjem, da! Ti me nazivaš galamdžijom? Tako je, glupi paničaru. Tako se usuđuješ! Hajde, napuhani majmune! Stvarno ste pretjerali! Hoćeš i ti! Prestani, Fro! Da se nisi maknuo! Prokaž bio! Četvrti, miri se! Sjednimo i lijepo govorimo o svemu. Zaveži! Čepaj Boga! A što to radite s vanom koju sam pripremio? Joj, rekao sam ti da ne volim kuhati ribu! Muškarac se ne bi trebao buniti oko tako banalne stvari! Prestanite svi! Ne, još nisam ništa jeo danas! Zar ne možete prestati s tim glupostima? To se odnosi na tebe! Šta je to sa nama? Smiri se! Ljudine, sve je to ljudine. Vrti mi, stvarno mi se vrti. Ganga! Ganga! Pazi! Ah!
sav gubitak, a mislili smo da smo popravili tu prokletu stvar. Što se dogodilo? Temperatura je porasla za 3 stupnja. Zemlja? Nema više načina da ovo popravimo. Zar bismo sada trebali odustati? Zašto nema cjepiva? Da imamo cjepivo, ne bi morali brinuti zbog porasta temperature na brodu. Ne budi nerazuman, nemamo miševa, nemamo ni vremena. Moramo se pokoriti, sudbini. Tvoja je filozofija potpuno beskorisna. Tko je uzrokovao sve ovo? Tko je kriv? Molim te, prestani. Ti nemaš o čemu brinuti. Prinio si cjepivo protiv crvene groznice kad si bio mali. Što god da nam se dogodi, ti ćeš preživjeti. Zbog čega si se ti pojavio na ovom brodu? Zašto nas je 11? Rekao si da je to samo slučajnost. Slučajno? Zbog čega? A tko je stajao kraj poluge za pokretanje struje? Tako je. Tada je bio tamo. Ti si taj, ti si 11. Sve to tvoje maslo. Ti si, dakle, taj. Ti si 11. Ti si bio 11. Ne, nisam ja taj, nisam taj, ne. Ne dajte mu da pobjegne. Ubijte ga. Izvodite cjepivo iz njegove krvi. Berite se, priberite se. Ne možemo izvaditi cjepivo iz tadine krvi. Mukni! Uhvatite ga! Ti! Stvarno sam bijesna. Vidjela sam ga kako je povukao onu polugu za struju. To! Nađi ga! Ena ga! Uhvatite ga! Pođite na drugu stranu, put! Amazon, ovuda! Nisi li ga tamo pronašao? Nisam, nije bio tamo. Gdje li se to vraga sakrio? Pronašao sam je gore, gore! Pođi do dizela! Pokušava pobjeći prema kabinama za spavanje. Pođi okolo, hodnikom, hodnikom! Ah!
Jesi li ga pogodio? Ja sam ga ubio. Došao si k svijesti. Idemo. Kralj i ostali će te ispitivati. Jesam li dugo bio bez svijesti? Oko 3 sata. Temperatura je porasla za još 2 stupnja. Kako je Ganga? Odmara se u bolničkoj sobi. Poslije onoga je jako povraćao. Zar nisam ubijen? Ne. Crven nos je namjestio pušku na minimum. Da li ti stvarno misliš da sam ja 11? Zbog čega si pobjegao? Ako si nevin, zašto? Tako je vruće. Ime. Ja nisam kukavica. Ne želim da oni saznaju da si mi oteo pušku. Ubi me! Ubi me! Rol! Evo ti tvoja puška, bit ću u Ganginoj sobi. Dovedi i ostale sa sobom. Ganga, kako se osjećaš? Daj da te pogledam. Imaš li osip? Je li to ono što si dobio za vrijeme pokusa? Čini mi se da je crvena groznica, a? Tada, ne miči se! Dođi ovamo. Ne prilazite mi, dobio sam onu groznicu. Što? Nećeš nas valjda zaraziti. Kad se smiri groznica, možemo iscijediti cjepivo iz njegove tjelesne tekućine. Cjepivo? Tako je. Imate sreće što sam ja kiborg i imam zrnca klorele. Znači li to da ćemo svi biti spašeni njegovim cjepivom? Izgleda da je tako. Hvala Bogu, nećemo morati umreti. Čekajte, ne budite previše optimistični. Što će biti prije? Smirenje groznica ili početak bolesti za sve nas? Ovo će biti bitka s vremenom. Kroz nekoliko sati temperatura može porasti na 40 stupnjeva. Zbog toga morate me pažljivo slušati. Postoji mogućnost da snizimo temperaturu na brodu. Kako ti to misliš? Zašto ne zatvorimo put prema 20. katu i dignemo u zrak sve katove iznad njega i tako izazovemo promjenu smjera orbite? Prostor za dizalo bi nam moglo služiti kao topovska cijev. To bi moglo biti vrlo riskantno. I prva eksplozija je promijenila putanju broda. Pa da, tako je. Ako sve to dobro izvedemo, možemo izbjeći plavo sunce. Još uvijek ima mnogo eksploziva na brodu. Možemo ga izvaditi i iskoristiti u ovoj operaciji. A što ako se naš brod baš jako ošteti? Ma što to pričaš, pa vrijedi pokušati. Tako je, ne možemo sjediti skrštenih ruku.
U pravu si. Lažem se. Šta ti misliš, da pokušamo? Ja sam već odlučio. Zatvorit ću tada dok operacija ne završi. To je nečuveno! Treba nam Tadovo šesto čulo da pronađemo eksploziv. Zar još uvijek moramo ovisiti o njegovim moćima? Nije nam preostalo mnogo vremena. Znaš li koliko nam dana treba da kompjutorski pretražimo sve strujne krugove na brodu? Upravo je. Idemo onda odmah na posao. Ne možemo vjerovati Tadu, zar ne? Vjeruj mi u kralju, molim te. Ne mogu. Rekao sam da mu vjeruješ, pa to i učini. Ja sam naime 11. Ti si 11. Kako možeš dokazati da si ti taj? Reci! Ne pucajte u mene, ja sam vaše živo cjepivo, dečki. Nisam mislio ništa loše, samo sam htio izvesti pokus s mojim tijelom. Ja mu ne vjerujem. Ganga 11. Ja mu ne vjerujem, isto. A što je onda s Tadom? A bili ste sigurni da sam ja 11? Dosta s tim glupostima. Nitko nije bio višak još od samog početka. Zar se ne sjećate što je Tada rekao kad smo se predstavljali? Prestanimo opravdavati sami sebe i krenimo na posao. Nemamo baš puno vremena. U pravu si. S vremena na vrijeme kažeš i nešto pametno. Tada, idemo pronaći sav eksploziv. Ali... Čekaju te, kralju. Predajem se. Eksploziv! Lukavo se ovo sakrili. I ovdje ga ima. Svi na svoja mjesta. Poslaću dizalo gore. Sad je na 20. katu. Dobro, zaustavi dizalo. U redu. Zatvaram. Najbolje bi bilo da potpuno izoliraju stambeni prostor, zar ne? U redu. Počnite s odbrojavanjem. Udaljujemo se od sunca! Uspjeli smo! Ura! Veliki uspjeh! Veliki Od sada bi putovanje trebalo teći glatko. Stvarno smo imali sreće. Svježe ubrano voće! Voće? Sjajno!
Frau, što ti je? Ništa. A... Daj da ti pogledam ruku. Nije mi ništa. Samo mi pokaži. Prestani, ostavi me. Frau, ti imaš... Ovo su simptomi delove crvene groznice. Cijepivo nije djelovalo kod Frola. Dobro mi je, izdržat ću još 8 dana. I Ganga se oporavio za nekoliko dana. Moj sistem je drugačiji. A što ako umreš prije 8. dana? Ja? Ni slučajno. Neću ja umrijeti. Hoćemo li pritisnuti dugme? Toto, nemoj. Ne zezaj se, Toto. Toto se šalio, zar ne? Nemojte. Ovo je teška odluka, ali ne možemo dozvoliti da Frol umre. Da, moći ćemo i kasnije polagati ispit. Neću se vraćati u svoju zemlju 3 godine. Učinili smo sve što je bilo moguće. Što je? Zar ne želite svi položiti ovaj ispit? Umrijećeš prije nego položiš ispit. Radije ću i umrijeti nego pasti na ispitu i postati žensko. Zbog čega sam tako naporno radila ovih 45 dana? Zbog čega? Tada? Amazon? Ganga? Da položim ispit, zar ne? Nije li tako, kralju? Ovo je odluka većine, Frol. Pritisnut ćemo crveno dugme. Nemam. Bila mi je to posljednja prilika. Ja stvarno želim postati muško. Frol, pogledaj ovaj ogromni svemir. Nismo mi jedini u njemu. Pogledaj sve ove zvijezde što svjetlucaju. Sve one imaju svoje vlastite živote. Zar se barem tako ne čini, Frol? Da, možda. Lijepo je. Zašto ne pođeš na moju zvijezdu? Zašto se ne udaš za mene? Potraće još neko vrijeme dok se ne pretvorim u ženu. Čekaj. Ja ne znam... Hoće li biti lijepa? Bićeš divna. Jesi li dobro? Čini mi se da me ipak malo trese groznica. Stiže spasilački brod. Stigli su mnogo prije no što sam mislio. Gdje je bolesnik? Ovdje.
svi na spasilački brod. Ustanovit će da nas ima 11. Pa što, ti onako nije važno. Ima nas samo 9. Jedan nedostaje. Tko? Tko nedostaje? Sjednite. Gospodin Glenn, istupite. Glavonja! Ja sam instruktor Glenn, 11. Ovaj test je zamišljen da provjeri vaše sposobnosti suradnje i vašu prilagodljivost. U svemiru vrlo često dolazimo u nepredvidljive situacije. Takva je situacija i ova s 11. osobom, koja do duše i nije baš logična. Moj zadatak bio da se ubacim u vašu grupu, izazovem neprilike i natjeram vas da što prije pritisnete dugme za uzbunu. Kako to da nisi mogao prodjeti kroz Tadovu intuitivnu moć? Objasni. Moje telepatske sposobnosti su iznad Tadovih. Ja sam bio taj koji vam je naredio da okrenete prekidač kad je Ganga imao onu nesreću. Ispričavam se što sam vam zadao nevolje. One dvije nezgode, premještanje orbite zbog eksplozije, izbijanje bolesti, nisu bile dio plana. To su bile greške za koje odgovara Akademija. Međutim, vi ste istrajali i u teškim okolnostima vaša je grupa bila najbolja od svih. Zapravo, samo je 6 od ukupno 50 grupa. 30 izdržalo više od 15 dana. Svi ste položili. U ime Kozmičke Akademije čestitam vam. Čestitam vam svima. Hurra! Položili ste. Da, super, zar ne? Hvala, Ganga. Čestitam. Da. Možemo stacirati zajedno. Da. Ispričavam se zbog svega. Kralje. Vraćam se u svoju domovinu. Možda vas više nikada neću vidjeti, ali neću vas ni zaboraviti. Čuvaj se. Četvrti. Čestitam. Intuitivne moći, stvarno si super. Tada, hajde da budemo prijatelji. Hvala. Vidjet ćemo se kad počnu predavanje. Sada i Frol može postati muškarac. Da, tako je. Kladim se da je uzbuđena. Tada čestitam. Hvala, gospodine Glenn. Razlog zbog kojeg si bio primljen u ovu grupu je bio taj što nam je tvoj starješina napisao o tebi. Zato smo te primili. Starješina? Tvoj staratelj je bivši učenik ove akademije. Pokazao si se boljim no što smo očekivali. Vrlo će se ponositi tobom. Javi mu da si položio. Da. Tada? Ej. Bok. Kako si? Još uvijek ne mogu vjerovati da smo položili. Moja mama i sestre će biti jako ponosne na mene. I meni je drago. Stvarno. Znaš, ako zaista želiš, mogu postati žena. A?
Toto je postao nadaleko poznat zbog svoje nove teorije o rasporedu biljnog svijeta. Čako osnovao je malu interzvjezdanu kompaniju. Crveni nos imenovan zamjenikom suca interzvjezdanog suda. Knu objavio zbirku pjesama Ljeto Menelisa, koja je postala hit. Ganga bavi se istraživanjem lijeka protiv endemične bolesti na svojoj zvijezdi. Četvrti radi kao upravitelj na svojoj zvijezdi. Amazon je postao kompozitor. Kralj rukovodi istraživanjima razvojnog projekta svoje planete. Glavonja poginuo spašavajući studente za vrijeme vježbe u svemiru. Tada i Frol su završili tečaj za obučavanje pilota i vjenčali se. Glasovi: Mirela Brekalo, Darko Sriča, Franjo Kuhar, Željko Duvnjak, Nedim Prohić, Zlatko Ožbolt, Otokar Levaj. Režija: Sandra Sekulić. Tonska obrada: Alfa Film.